Virus korona ostavio je velike posljedice na BH privredu. Nisu samo male radnje stavile katanac na bravu, te smo provjerili kakva je situacija u velikim tržnim centrima i robnim kućama. Uvjerili smo se da mnogi hodnici zjape prazni. Opširnije iz Banja Luke naša novinarka Danina Rakita. Danina? Ne radimo, a do kada tako neizvjesno je. Izdajem poslovni prostor. Zatvoreno do daljnjeg. Samo su neki od natpisa na vratima mnogih zatvorenih objekata u gradu. Obišli smo nekoliko velikih tržnih centara i robnih kuća. Provjerili smo kakva je situacija tamo. Ono što smo zatekli jeste činjenica da su pred talasom negativnih promjena bili nemoćni i vlasnici ugostiteljskih objekata, butika i drugih radnji nekada smještenih u velikim tržnim centrima. Građani sa kojima smo razgovarali kažu da i sami primjećuju da se svakodnevno radnje zatvaraju. Razgovarali smo i sa onima koji su u Banja Luku ovih dana stigli iz inostranstva. Ispričali su nam kako je situacija tamo. I dok vlast s jedne strane uvjerava da radi sve što je u njenoj moći kako bi popravila privredni ambijent, ekonomisti upozoravaju da nisu dovoljna samo uvjerenja, već konkretno i hitne mjere. Ne radimo dokli. Neizvjesno je. Ista neizvjesnost sa istom ili sličnom porukom na vratima muči mnoge vlasnike radnji. Izlozi prazni, računi ostavljeni na vratima zapečaćenim katancem. To je slika kultnih radnji u centru grada koje su do prije virusa korona radile punom parom. Inventar stoji zaključan, bez naznake da će ugostiteljski objekat ponovo biti otvoren. I nisu samo pod katancem mali radnje. Pred talasom negativnih promjena poklekli su i vlasnici butika, nekada smještenih u velikim robnim kućama. U robnoj kući Kastel pokretne stepenice vode u gotovo savlasno prazne hodnike. Ni butika, ni kupaca. Tek poneka radnja odolijeva krizi. Iz uprave ove robne kuće kažu da je korona ostavila velike posljedice na poslovanje, ali nadaju se boljim vremenima. Da je sve više zatvorenih radnji svjedoče i građani, posebno ljubitelji dobre kupovine. Bila sam na moru i to nisam primijetila nešto mnogo da se to odrazilo na neko zatvaranje. Kod nas ovdje je baš primjetno i vidi se po Gospodskoj ulici da nema toliko, da je baš zatvoreno i dosta radnje i ne vidim, dosta dugo i traje, ne vidim da će se to i uopšte i otvoriti. Morate ući ovdje, mora maska, morate ući onda trebam test, morate ući ovo, trebam ono, uvijek je nešto podmoranje, tako da to podmoranje je kontraefektivno i uvijek nekako ljudi osjećaju pritisak, moram li ovo, moram li ono, pa bolje kad moramo da neću. I onda tako se povlače. S druge strane, ti ljudi koji imaju neke radnje svoje, koje se bave nečim, normalno, njima je problem što ljudi ne dolaze, ne kupuju, ne troše, a opet s druge strane, vjerovatno država traži od njih sve. U Gospodskoj ulici zatekli smo i turiste iz Njemačke. Kažu i tamo je bilo problema u poslovanju zbog virusa korona, ali ni blizu kao kod nas. Teško je to objasniti. I tamo je u jedno vrijeme bilo sve zatvoreno. Totalno sve zatvoreno. Onda popuštanje je to krenulo, ali još traje. Ima li tamo zatvorenih radnji, butika ili tako nešto? Nisam primijetio. Mnogi prostori zjape prazni i u tržnom centru Zenit, nekada omiljenom mjestu za šoping. Oni koji su opstali muče muku sa kupcima kojih jedva da ima. Situacija je nešto bolja kada su u pitanju butici na spratu Banja Lučke tržnice. Radnici sa kojima smo razgovarali nisu željeli pred kameru, ali kažu nam da je ljeto donekle spasilo situaciju, tačnije ljudi iz inostranstva koji su donekle punili kasu. Osim problema koji imaju ugostitelji, trgovci, zanatlije i proizvodnja je smanjena. Mnoge firme smanjile su broj radnika jer su im ugovori sa inostranim firmama smanjeni ili otkazani. Da li će se privreda oporaviti? Teško će se oporavljati. Malo zanatstvo je također u velikim problemima. U toku ove godine zbog ublažavanja tih problema sa pandemijom imali smo značajan dolazak naših ljudi iz inostranstva i pokazalo se privremeno oživljavanje velikog broja malih, sitnih radnji, zanatskih djelatnosti, ali evo odlaskom i povratkom tih ljudi na stranstvo pokazalo se da je to bilo samo privremenog karaktera i da dugoročno možemo i dalje očekivati da će veliki broj tih sitnih djelatnosti da bude zatvoren. Pandemija virusa korona opustošila je ekonomiju BiH. Prouzrokovane su velike štete firmama i tržištu rada.
Koliko je ta šteta sanirana, najbolje pokazuju samo neki od primjera zatvorenih objekata iz ove priče. A kolika je spremnost vlasti da oživi privredu? Pitanje je na koje se dobije različit odgovor u zavisnosti od toga koga pitate. Vlast tvrdi da radi sve što je u njenoj moći, građani, radnici, vlasnici ugašenih radnji ipak misle potpuno suprotno.